U bjelopoljskom naselju Čukovac danas je oko 13 časova ekipa vatrogasne jedinice uspješno lokalizovala požar koji na svu sreću nije zahvatio kuće koje su se nalazile u blizini. U pomoć vatrogascima pritekli su i mještani i ujedinjenim snagama gasili vatru. Uzrok požara za sada je nepoznat. Ako su ugasi, daj ti ovamo.